Gospodine Žuniću, znate da sam endemska vrsta narodnog poslanika i ovaj posao radi čestito i revnosno sa mojim prijateljima. Moj politički put i kampanju, za razliku od vaših kampanja, kad kažem vaše stranke, ne finansira ni jedan tajkun, ni jedan kriminalac, ni jedna farmaceutska, ni jedna druga kompanija građevinska. Ne moram nikom da služim. Narodni sam poslanik koji platu zaradim, nisam uzimao jer sam trenutno u takvoj mogućnosti i želim da iskoristim takvu mogućnost da pokažem ljudima da neko radi ovaj posao svim srcem i da živi za viši ideal, više vrijednosti. Ali ja sam pokušao da usmjerim gospodina Stanivukovića da se drži teme. Nažalost, sam pokušao. I sve što radim, radim svojim privatnim automobilom i takve tvrdnje apsolutno ne stoje. Kada iz vašeg javnog diskursa izbacite vaši i naši, ovdje nema vaših i naših načelnika, nego imaju načelnici građana koji su birali iz svake lokalne zajednice. A kada stvorite sistem za koji se svesrdno, kao mlad čovjek zalažem i želim da ga ovdje stvorim, sistem ne prepoznaje vaše i naše, nego prepoznaje poštene i nepoštene. Pa bilo koji čovjek u bilo kojoj lokalnoj zajednici, bilo gdje, kada se ogriješi o zakonu, bit će sankcionisan. Ovdje je problem. Problem zato što ne postoji volja. Ni ljudska, ni moralna, ni politička, ni svaka druga. Ne želite da napravite transparentnu gradsku upravu javno. Jer sve što je javno znači da se ne može krasti. Nemate tu volju. I ovdje je vrijeme, ovo je dokaz da mora da se završi era korumpiranih političara. A vi danas koji ovdje sjedite, većinom jeste to. Ali ova moja poruka, želim da bude rasterećena jedne činjenice. Da mi imamo bilo šta protiv bilo kojih ljudi zaposlenih u javnom sektoru, gradskim upravama i u vladi. Nemamo. Naprotiv. Znate kada reprezentacija gubi, ne mijenjaju se igrači. Igrači su kvalitetni, mijenja se trener. A ovdje je trener gradonačelnik, ovdje je trener predsjednik Republike, ovdje je trener ministar. Oni ključni ljudi. Njih treba mijenjati.